već sam govorio o društvenim mrežama i utjecaju tih društvenih mreža naime društvene mreže su i korisne i strava i užas korisne su ljudima poput mene koji sam eliminiran 15 godina iz javnog života koji ne može raditi u medijima po hrvatskoj i ja sam bio prisiljen ono što želim reći javnosti, reći preko društvenih mreža. Problem je kad preko društvenih mreža govore ljudi koji su duševno nestabilni, ljudi koji su duboko frustrirani, koji imaju narcisoidni poremećaj osobnosti i smatraju da su njihovi u, o, osjećaji realnost sam. I ako ti njemu kažeš da to nije tako, on te mrzi, on te progoni, on ne želi čuti za tebe. Događaju se važne stvari u tim društvenim mrežama. Evo vidite da se milijarder mask upustio u kupovinu društvene mreže. Da smatra da su društvene mreže radile cenzuru nad nekim ljudima, pa je tako čak i Donaldu Trumpu omogućio da ponovno dođe na društvene mreže gdje je imao zabranu, ja ne znam koliko godina ili možda čak i doživotnu zabranu djelovanja. Ja ću vam reći otvoreno da društvene mreže bave se cenzuriranjem i maltretiranjem i to sam osjetio na svojoj koži. I primijetio sam da nečuvena količina nestabilnih ljudi ili iskreno narodski govoreći teških budala nemaju nikakvih problema, pričaju što god hoće često nadrealne teorije koje nemaju veze ni sa čim i koje možeš pričati u birti, ali ne u javnom prostoru a ipak im nitko ne onemogućuje da to pričaju. Izložen sam bio svakojakim stvarima, pratim, čak i šutim, premda jako dobro vidim šta se radi, ko kakve šarafiće namješta i znam da šarafiće namještaju ljudi, a ne nikakvi algoritmi. Algoritmi nisu samostalni niti dovoljno pametni. Oni trebaju ljude da to namještaju i šarafaju kažem, apsolutno se s druge strane ne slažem sa evo neuravnoteženim ispadima našeg Zokandera Milandera. Evo on se danas obrušio na društvene mreže i lijevom i desnom, ali je isto tako činjenica da je taj čovjek društvene mreže zloupotrebio za čitav niz zlobnih i bolesnih komentara. Ja ću vas podsjetiti, bila je cvjetnica, kad je to bilo prije godinu ili dvije dana. Čovjek ne mora slaviti nije ni bitno zašto bi svi bili vjernici. Ali je cvjetnica prilika i ateistu nedjelja da skuha neki ručak, ima dva sina da sjedne sa sinovima, ima ženu da sjedne sa ženom, da on skuha, da on ode u trgovinu i kupi piće i tako dalje, jel? Pa da se pokaže. A što je radio cijelo vrijeme je nasilnički objavljivao cijelo popodne nekakve tamo Tvitove ili kako se to već zove, i napadao svoje političke protivnike. Pa što tad nije rekao da su društvene mreže nula i smeće i sve ovo što je izgovorio danas? I naprosto, društvene mreže nekim ljudima služe za agit prop i to je gospodin Zokander Milander radio. Kaže, kamo sreće da postoje društvene mreže koje dopuštaju istinu. Pogledajte što su vam zapravo u većini slučajeva društvene mreže i o tome sam govorio. Dakle, to je razina pubertetlistva od 13 do 17 godina. Što nam oni daju? Daju nam, kako kažem, nekakva tamo influencerica, uzima mobitel pa ona reklamira maskice za mobitele pa ga baca s drugog kata i lupa u, u metalnu banderu. Pa jesi ti ženo pri sebi? Si ti normalna? Šta je tebi? Ko te učio doma nečemu? Da se nekakva vrijedna stvar koja nekome treba razbija, gazi nogama i baca da bi ti nešto dokazala. Ili neki, neki smrdljo, ima 150 kila, ima 20 godina, ja sam za njega Alen Delon po izgledu sa svojih 60. Pa džipinom nekom gazi lubenice. Pa rekao sam, kakav god je bio komunizam, ali da se to dogodilo u komunizmu, pa taj bi dobio za ušesa, on bi od batina krepo s punim pravom, pa ko ti je dao za pravo da ti u vrijeme kad ljudi milijun i poje samo u Hrvatskoj gladnih, ti gaziš lubenice. Šta će biti sljedeće? Pice ćeš gazit. Šta ćeš gazit? Meso ćeš gazit. Komade mesa i življavace se i pljeska će ti imat ćeš milijune pregledača. Pa to je ono što je zlotvorno u društvenim mrežama i tu bi se složio. I zlotvorno je kad društvene mreže dakle, koristiš u političke svrhe da bi pričao gluposti da bi zastrašivao da bi se razračunavao sa drugima jer ne znaš demokraciju i nije ti stalo do demokracije što se tiče pak donalda trumpa ja sam rekao nit mi je do bitnog džoa nit mi je do trumpa ali nije da je u redu i cijela europa sjećate se europski državnici su rekli da nije u redu da mu neko brani djelovanje na društvenim mrežama, ako već ne brani koje kakvim bolesnicima. To je problem, jer to je onda pitanje demokracije na koje sam se isto osvrtao. Što znači govor mržnje? Kad je govor mržnje? Kad neko napiše nešto pa nije govor mržnje zato što ima klijentelističku mrežu i kad neko drugi napiše pa je to govor mržnje jer nema klijentelističku mrežu. Ili nije uopće govor mržnje, ali smeta klijentelistima jer oni bi pljačkali hrvatski narod o besvijesti i ne bi dali nikome da kaže išta. E, vidite, tu je problem što je cenzura bilo u službenim e, medijima koji postoje od novina od televizija, pa čak i izdavački kuća koji izdaju knjige, niti tamo ne možeš, zbirku pjesama ne možeš izdati ako igraš protiv njih. Pa je u tome taj problem. Ali da, da su prljave cenzure na društvenim mrežama, pa to je apsolutno jasno. Kažem još jednom, pa vidim ja to samo šutim i nastojim pričati, da me baš ne zgaze do kraja, da me malo to toleriraju, da me cenzuriraju, ali ne do kraja da me cenzuriraju. Pa zato pokušavam opstati na tim društvenim mrežama jer kažem 15 godina nitko mi nije ponudio nikakav posao jer ni ne trebam, jer ne treba stotinu nas, ljudi imaju fantastične biografije pa im ne trebaju. A ja ću ovom prilikom otpjevati eto povodom povratka Donalda Trumpa na društvene mreže, jednu pjesmicu. Na Sedoniji ponovno uzdiže, noćna mora Bidovđoju stiže.